Pozdrav svima, ja sam Tetka iz Kanade i danas s vama želim podijeliti neke svoje misli koje su mi bile u glavi zadnjih tjedan dana. Ostanite sa mnom. Ne znam koliko ste ovih dana pratili vijesti, ali ja jesam i u feedove na društvenim mrežama mi stalno dolaze te nekakve nove vijesti, informacije iz Hrvatske i vjerojatno ste vidjeli već i vi da hrvatskom obalom haraju požari. Prethodno su otkrili u Lici da su se godinama odlagali nekakvi teški otpadi koji su zagadili zemlju i vodu i građani su upozoravali na to, ali ih nitko nije slušao. I zapravo misli koje su meni prolazile ovih dana kroz glavu bile su, čitala sam i komentare i sve te vijesti na Facebooku i tako. I osjetila sam potrebu reći nešto o tome. Naposljetku ja jesam Tetka iz Kanade, ali evo, kao što sam i prije znala reći, život vani, mislim da mi daje nekako pravo i dao mi je zapravo mogućnost da mogu usporediti život u dvije zemlje. I nije tajna da moja obitelj i ja zapravo jako želimo biti u Hrvatskoj i zato konstantno uspoređujemo i važemo i zapravo nadamo se da će neke stvari biti bolje, ali nekako iznova nas sve te vijesti otamo razočaravaju i onda još kad pričamo sa ljudima koji žive tamo i najpoznatija rečenica koju smo znali dobiti, u Hrvatskoj je super život. Nabasala sam ovih dana na nekoliko i na LinkedInu neke postove. Naprimjer, jedna žena je pričala da živi u nekom obalnom malom mjestu gdje ima doslovno 15 kuća i kada su svi ti požari izbili, pričala je kako su zapravo, niko im nije javio jer naposljetku nije bilo ni nikakve sirene, nikakve obavijesti da su požari krenuli, da se ljudi mogu pripremiti, otići, evakuirati. I ona je pričala u biti kako oni su saznali već kad im je doslovno vatra bila pred vratima i kada su nazvali te neke službe kojima su vjerovali, institucije koje su bile zadužene da ih evakuiraju, spase, oni su dobili odgovor: držite se dalje od plamena. U biti tih 15 kuća u tom selu, ljudi su se snašli i valjda od tih 15 je samo jedna izgorila, ostale su spasili. Ali to samo pokazuje koliko zapravo institucije tamo ne rade svoj posao i kakav je to savjet: držite se dalje od plamena. Gledala sam u vijestima, na primjer, da cijelo to područje nije uopće dobilo nikakav signal, iako imaju ne znam sad, zaboravila sam kako se zove, nešto sa S, ali u slučaju požara dobiju ljudi obavijest, odnosno to vjerojatno na mobitele kao što mi možemo dobiti ovdje nekakav alert da se događa požar, da se ljudi stignu evakuirati. To se nije dogodilo. I ljudi su zapravo saznali u zadnji trenutak kada su ceste već bile pod požarom, kada više ljudi su bježali panično, kola hitne pomoći, vatrogasci nisu mogli doprijeti do mjesta koliko su trebali i takve slične situacije. Doslovno ljudi su bježali u panici na sve strane. Ne znam jeste li bili upućeni prije početkom godine ili kad je to već bilo, u Slavoniji su poklali ne znam koliko tisuća svinja zbog te neke afričke kuge i ja sam se uvijek pitala kako drugi narodi ne dobivaju takve stvari, samo Hrvati dobivaju. Meni je to sve nešto sumnjivo, ali ne znam zašto se to ne događa i drugima kao našima. Jednostavno, pitam i vas, jel ne bi to postalo malo sumnjivo? Uglavnom svašta se događa, ali zapravo ljudska reakcija je ta koja mene nekako uvijek izbaci iz takta i gotovo dođem u tu fazu, i kada sam živjela u Osijeku, gotovo dođem u tu fazu kada pomislim jel ja nešto propuštam. Ljudi me svi uvjeravaju da je tamo sjajno za živjet. I naposljetku ja sam sebe uvjeravala i naposljetku želim živjeti tamo i onda se pitam, čekaj, jer ja nešto sam propustila, jer ja nešto ne vidim što oni vide.
šta nije u redu sa mnom da ja to ne vidim. Izbilja ne želim pljuvati po Hrvatskoj. Ja Hrvatsku volim, ona je moja domovina i dajem si za pravo uspoređivati zato što je Hrvatska zemlja, kao što sam rekla, želim joj se vratiti, ali želim da bude bolje. Želim da meni bude bolje, da svima bude bolje, a vidim da nije dobro i da ne ide prema tome, a ljudi me konstantno uvjeravaju da sam ja u krivu. I kao što sam već prethodno rekla, dajem si za pravo uspoređivati i komentirati stanje u Hrvatskoj, zato što je to ipak zemlja u kojoj sam ja godinama gradila svoj život, u kojoj su moji korijeni, neko će sada reći otišla je van. Mislim, iz obitelji su mi znali komentirati kad sam ja nešto kritizirala, pa otišla si sada tamo, šta sad imaš komentirati, jel? I u neku ruku su u pravu, što ja imam komentirati kada ja živim vani, trebam si ovdje stvarati život. Ali ne shvaćaju u biti da taj dio mene ne može izaći iz mene. To je država u kojoj ja želim biti i želim, kao što sam rekla, želim da bude dobro i da kada se ja vratim, da meni bude dobro i na posljedku, ako se odlučim vratiti sa mojim djetetom, da i njemu bude dobro. I u biti puno puta smo se susretali sa situacijama u kojima su nas zapravo ljudi na neki način osjetite kada mi bilo što komentiramo, što se dogodilo ili kritiziramo. Ja ne kažem, kritizirala sam puno stvari tamo koje su se događale jer jednostavno smatram da nisu moralno ispravne, da je to nepravda, da se na to treba reagirati. Međutim, mi smo uvijek, rijetko kad smo dobili nekakvu potvrdnu povratnu informaciju da se uključe s nama u taj razgovor. To su bile znate kada osjetite da ljudi izbjegavaju tu temu ili jer okrenu na drugu temu ili traže način da okrene na drugu temu ili jednostavno zašuti i sad nema nekakve rasprave tu, nema tu nekakvog argumentiranog razgovora. I onda se ja i moj muž na posljedku osjećamo se onako čudno jer mi smo zapravo negativci u tom razgovoru. Mi vodimo razgovor koji oni ne žele. Da li se ne žele priznati ili ne znam. Ali ja sam i u obitelji znala dobiti, kao ajmo reći, njihovu kritiku da zašto ja uvijek o Hrvatskoj pričam ružno. I onda sam, bilo mi je dosta i elaborirati taj komentar. Onda sam znala reći, pa zato što mi daje materijala, jel? Ali moram priznati, bilo je jako teško biti zapravo stranac u vlastitoj državi kada te netko uvjerava da je sve tamo divno i sjajno a ti se ne možeš složiti s tim jer na posljedku osjetio si na svojoj koži kako sustav tamo funkcionira i slažem se. Hrvatska je prekrasna zemlja i slažem se s tim da je tamo jako lijepo živjeti kada ti je lijepo, kada ti je dobro, kada ne trebaš pomoć od nikoga, pogotovo od institucija, od tih nekakvih važnih ustanova koji se tiču poreza, kupovine, bilo tako nekih važnih stvari. Čim dođe do onoga zdravlja, čim dođe do tih glavnih nekakvih stvari s kojima se moraš suočavati neko vrijeme, onda vidiš koliko zapravo cijeli sustav ne funkcionira kako treba. Mi smo bili u situacijama kada smo se išli raspitati u poreznu kako to nešto funkcionira u vezi poreza. Kada smo prodali stan, došli smo u petak, pošalju nas na nekakav kat gore. Jedna osoba sjedi za stolom u tom uredu i kaže nam jednu stvar. Mi se vratimo u ponedjeljak i ta ista osoba sjedi u toj istoj prostoriji za istim stolom i kaže nam drugu stvar. Ili nas nekako, ako nešto pitamo, zašto ste vi to napravili? Odmah ti daje taj nekakav stav. Mislim, zašto smo nešto napravili? Zato što nismo znali drugačije, zato smo tu da vas pitamo, jel? A oni odmah nastupaju sa tim nekakvim stavom kao da si odmah nešto kriv. Eto, takve stvari mi smetaju. I evo da se vratim na sve te naše poznanike i prijatelje koji su nas uvjeravali da je život u Hrvatskoj sjajan, divan, bajan. I oni su imali situacija. Oni su ti koji su nas uvjeravali u to, ali su imali situacija kada su bili
jako uzrujani jer im je dijete završilo u bolnici, jer se na njih deralo, jer smatraju da nije nešto napravljeno pravilno. I oni su bili i živcirani sustavom, ali u tom trenutku su bili toliko zaslijepljeni tom svojom dramom koja im se događa u životu da se nisu sjetili kako su nama govorili, kada smo mi reagirali na način kao i oni, da su nama govorili kako je život u Hrvatskoj sjajan i bajan. Evo, čitam u nekim vijestima ovih dana, non stop se nešto događa i ja kažem, ja ne znam da li ja to prije nisam primjećivala i baš sam nedavno s mužem komentirala, zapravo imam osjećaj koliko nasilja se u posljednje vrijeme događa. Još kad smo živjeli u Osijeku, konstantno neke vijesti da su neki tinejdžeri pretukli nekoga i to su takva brutalni napadi da to je 5 na jednoga, 10 na jednoga, šutanje u glavu, djeca tinejdžeri završavaju u bolnicama. Rekla sam vam i za onu jednu udrugu koju pratim gdje u biti ne govore samo o nasilju među djecom, nego govore i o tim ustanovama koje ne obavljaju svoj posao. A ne kažem, ja sam radila u školi, ja znam kako te neke stvari, ajmo reći, funkcioniraju. I jednostavno se pitam kako ja to nisam zapravo prije primjećivala ili je to postalo sada još gore u posljednje vrijeme. I iskreno svaki puta kada me i dan danas uhvati neka nostalgija i da još uvijek me hvata i kažem meni je tamo obitelji i poznanici, prijatelji i sve mi je poznato tamo, poznatije nego u Kanadi. Svaki put kad me uhvati tako neka nostalgija, želja za povratkom, zapravo jedna misao mi je konstantno u glavi, a to je sigurnost moga djeteta. Jer ja ću vam sada iskreno reći, ja se užasno bojim da se njemu nešto tamo ne dogodi. Jer kada vidim kakvo nasilje nastaje tamo i šta se svakodnevno događa, a on je dijete koje, već sam vam i pričala o tome, on je dijete koje nije u nogometu, koje nije u hrvatskim pjesmama, Bože sačuvaj da sluša Thompsona ili nešto. A znate kolika važnost se pridaje Thompsonu u Hrvatskoj. I tako ima dugu kosu, ne ide na vjeronauk, ima neka svoja stajališta. I ja se iskreno bojim da će doći u situaciju kada će se morati braniti, a ni po tom pitanju ne mogu baš biti sigurna da li će mu to uspjeti, jer ona nije agresivno dijete, niti je ikada bio u situaciji, osim onog bulinga, baš fizičkog, naravno i psihičkog bulinga koji je doživio u Osijeku kada smo živjeli, ali on nije osoba koja će se braniti, ne daj Bože gurniti djevojčicu recimo, da ga ona ismijava ili nešto. On uopće nije takvo dijete. I sad jako puno ljudi, znala sam gledati neke videe povratnika koji su se vratili iz Kanade pa kažu, ne znam, jedan od razloga povratka je vi možete drogu u Kanadi naći kad god hoćete. I da, to je istina. Ovdje ima, vjerujem, puno više droge koja je javna. Ali stvar je u tome što vi ako želite izbjeći drogu, beskućnike i tako, oni se nalaze u određenim dijelovima grada. Oni nisu posvuda i generalno ljudi, ako ne moraju baš kroz taj dio grada, oni tamo neće ni ići. Dok recimo u Hrvatskoj imam osjećaj da vi možete postati žrtva bilo gdje, bilo kada, od bilo koje osobe. Dakle, osoba koja je, ili dijete, tinejdžer, evo kao što se u posljednje vrijeme događa, osoba koja je na izgled normalna osoba, normalno obučena, nije beskućnik, očito se ne drogira, vi možete nastradati. Bilo je u prošlosti mladića, evo, moj muž pozna jednog isto još iz fakultetskih dana, mladića koji je bio pretučen, koji se oporavljao mjesecima, kojega su htjeli baciti u Dravu, da ga jedan čovjek nije vidio što se događa pa ga spasio. Dakle, ostao bi vjerojatno mrtav, pa ne znam, slučaj Luke Rica koji je bio pretučen i umro je.
zato što, ne znam, se nije svidio mladićima koji su ga pretukli, a pravda ih nije sustigla zato što su bili maloljetnici. I sve to nije u redu i ja iskreno se bojim vratiti u takvu državu u kojoj da mu se nešto i dogodi, ja neću moći za njega tražiti pravdu. U posljednje vrijeme, na primjer, ali dolaze mi na društvene mreže, pratim osječkog gradonačelnika na Facebooku i on zna šerat te nekakve objave iz medija kako je Osijek ovakav, onakav, kako se, pogotovo u posljednje vrijeme, jer nakon jako mnogo vremena, mnogo ljudi se vraća u Osijek, u Slavoniju. I općenito sam čula i u Hrvatskoj, u Hrvatsku da se vraćaju pretežito ljudi iz Njemačke. Sad, to je opet druga stvar zato što Njemačka, koliko ja znam, Njemačka je prije bila pojam, ja ne znam kako je u Njemačkoj, ali očito se kvaliteta života u Njemačkoj pogoršala tako da ljudi više ne vide smisao ostati tamo gdje možda nisu sretni, nisu zadovoljni, pa se vraćaju u Hrvatsku, svojoj rodbini, svojim prijateljima. I često puta vidim te videe povratnika koji o Hrvatskoj pričaju, joj sad tu živimo, joj sad možemo, ne znam, djeca su nam ovdje procvjetala i nerijetko zapravo ta djeca, te obitelji imaju djecu koja još nisu, koja su predškolci, recimo, koji će na godinu, na primjer, krenuti u školu. I oni misle da je to nešto, ne osporavam to, ja se nadam da će im biti dobro, ali oni misle kao da je to sad njihov izlazak iz tih nekakvih životnih situacija nesretnih, da su se vratili u Hrvatsku i da će djeca sad tu biti sretna i kažem možda hoće, ali ja osobno kažem da ja sam radila u školi kao učiteljica i ne kažem da su sve škole iste i ne kažem da su sva mjesta ista, ali koliko sam nepravde vidjela i kakvu djecu sam susretala i kakve roditelje su oni imali, meni je to sve jako tužno i zapravo zabrinjavajuće. Jer razina agresije je vidno porasla i kao što sam rekla, ja se za svoje dijete, pogotovo sada dok je u ovoj tinejdžerskoj dobi, jako bojim. Mislim da se nikada ne bi mogla oprostiti da ga vratim sada, znajući sve ovo što smo doživjeli, da ga vratim sada u Hrvatsku i da stalno strijepim hoće li mu se nešto dogoditi, kome će se svidjeti ili kome neće, što smije reći naglas ili ne smije, da se nekome ne bi zamjerio. I tu se sad ponavlja još jedan obrazac koji sam uočila u posljednjih nekoliko godina. Mislim, ja znam da ljudi kažu joj, internet je donio jako puno zla među ljudima ili socijalne mreže, svako misli da može svašta reći i da, mislim, to je činjenica, jer ljudi se skrivaju iza tih svojih avatara na društvenim mrežama i misle da mogu reći sve. Ali ono što je zabrinjavajuće je to što zapravo vidim ljude koji i na tim društvenim mrežama, vjerojatno je to postanu vrlo agresivni, vjerojatno je to ne mogu odreagirati na većinu stvari oko sebe koje se događaju ili ću ih ignorirati, ali ću istresti tu svoju zloću i tu agresiju na internetu jer me tamo nitko ne vidi. I evo sad kako je, ne znam jeste čuli, vi koji živite vani, nedavno je umrla recimo ova naša književnica Vedrana Rudan. Ja sam ju znala često čitati te njene kolumne u kojima je, mislim, ruku na srce, ali znala je biti vrlo brutalna. Mene su njene kolumne zapravo nasmijavale jer ono što je ona govorila bilo je istina i ono što sam cijenila kod nje je to što ona nije imala filtera. I rekla je ono što je mislila i
što je mislila da je u redu i stvarno joj se po tome divim jer ja vrlo često neke stvari onako i kažem, evo, na ovu temu sa ljudima s kojima sam komunicirala jednostavno ne želiš reći ono zbilja što misliš zato što znaš kako će te gledati, a eto njoj nije bilo važno kako će drugi gledati. I onda sam kad sam to vidjela, događaj o njezinoj smrti, onda sam pročitala tako neke komentare, mislim, htjela, ne htjela, dođu mi, jel? I to su strašne stvari koje su oni pisali, da je ona krmačetina, četnikinja, da je ovakva, da je onaka, stara babuskara i još jako puno ružnih stvari. I onako si mislim, ljudi, jer vi ne vidite kada vam netko ovako stavi onako stvari onakve kakve jesu i vi imate onako, ne znam, mislite da je to u redu komentirati tako za nekoga ko vam je samo želio možda otvoriti oči. Jednostavno ne shvaćam tu razinu ignorancije i zaslijepljenosti. Mi svi možemo voliti svoju državu bez obzira na to kakva je, jel? Ali moramo biti svjesni, nijedna država, znamo, nije sjajna. Eto, ni Kanada nije sjajna, svašta se događa, ali moramo staviti stvari u pravu perspektivu, jel? A ne biti zaslijepljeni time i govoriti, evo, kao što su kod nas, Hrvatska je najljepša zemlja za život. Pa nije. Nije najljepša zemlja za život i to obično govore ljudi koji nikada nisu izašli iz hrvatskih granica. Ne kažem ni da je Kanada najljepša država na svijetu, ali ne možeš tvrditi nešto što nije istina. Lijepa ti je sada kada ti zatreba liječnička pomoć i kada budeš morao čekati 9 mjeseci ili ne znam koliko, a jako ti je hitno, ili kada budeš trebao potražiti pomoć jer te, ne znam, netko napao, onda ćeš tek vidjeti koliko je lijepo živjeti u toj državi. Sjećam se kada smo prvi put otišli u Kanadu na ona 2 mjeseca, što smo ispipavali Kanadu. Nakon 2 mjeseca vratila sam se na posao i kolegica, dakle visoko obrazovana osoba, prvo što me pitala jesu Kanađani još glupi. Ja sam onako sam stala preko nisu. Mislim, ja tada nisam znala ništa o Kanadi, nisam znala ništa o Kanađanima. Došla sam se isključivo pozitivnim dojmovima, ali opet to je bilo vrlo kratko vrijeme da ja bilo šta zaključim. Ali ta reakcija, jesu li Kanađani još uvijek glupi, kako ti znaš jesu li oni glupi ili pametni, osim onoga što, ne znam, si pročitala možda ili što je neko, eto, kao što i meni su znali komentirati, što je neko komentirao da je Kanada ovakva ili onakva, jel? To je onako bio malo bezobrazan komentar s njene strane. Ne znam, jednostavno postoji taj nekakav jaz u našem narodu koji ne vidim da će se razriješiti. Evo, ja kažem, živjela sam tamo, otišla sam pa se ponovno vratila i meni je to sve zabrinjavajuće. Zabrinjavajuće mi je radi mene, jer mi to nekako govori, mislim, naravno i radi drugih, ali osobno se zabrinjavam isto jer gledam šta se događa jednog dana planiram se vratiti, želim biti tamo i sad kada ljudi kažu pomiri se sa tim tamo kako je, ja ne znam što bih ljudima rekla. Možete li se vi pomiriti sa nepravdom? Kako gledate na to da dođete u bolnicu i da svi prije vas ulaze unutra, a vi onako čekate od 7 ujutro pod isprikom, samo da nešto pitam i onda samo uđe unutra. Kako vi gledate na to kad vas na nekakvom šalteru dočekuju sa stavom joj Isuse, zašto si ovdje? Ili praktički se osjećate glupima kad vam kažu zašto to niste tako napravili ili ovako. Ne znam kako vi gledate na to, kako narod gleda na to, da li im to zbilja odgovara, da li se ikada iko može naviknuti na te stvari, jer meni to nije u redu, meni to nije normalna komunikacija.
A kad smo već kod komunikacije, ja moram priznati, ja sam jako puno, dobro ne jako puno, ali nekoliko ljudi, ja sam blokirala na YouTube-u. Ja govorim nešto iz svog iskustva i možete se vi složiti sa mnom ili ne. Ja ću prihvatiti vaše mišljenje kao što sam očekivala da će neko prihvatiti moje. Ne morate se slagati, ali ne možete vrijeđati ljude. Ja se sad tu pravim pametna ili nešto. I onda, YouTube je jedno okrutno mjesto gdje zapravo blokada nekoga znači da ga vi jednostavno, mislim da to piše hide, i ta osoba može pisati što god hoće, ali nitko od te komentare neće vidjeti. Samo će ta osoba to vidjeti, a ta osoba možda ni ne zna da je blokirana. Tako da to je da li ćete vi, ne znam, pozovete gosta u kuću i on pljuje po podu, hoćete li vi njega opet pozvati? Je li to u redu što on to radi, u vašu kuću? Tako ja doživljavam i društvene mreže. Pozvala sam te na svoju platformu i možeš razmijeniti mišljenje, možeš se ne slagati sa mnom, ali ne možeš vrijeđati. To nije normalna komunikacija, jel? Tako da imam osjećaj da je to postao veliki problem tamo i zabrinjavajući. Ljudi se skrivaju jer znaju da možda ne mogu utjecati na probleme koji se događaju. Mogu, ali eto, iz godine u godinu jednostavno se događaju iste stvari, ali uvijek je to sam vidjela i u svojoj obitelji da ljudi govore a šta ja tu mogu, to se mene ne tiče, to je tamo kod njih, nije to kod nas i tako. To je uvijek muž i ja se smijemo da postoji, mislim da smo to vidjeli na internetu. Kako postoji nekoliko hrvatskih rješenja problema, odnosno reakcije na kada vam neko kaže problem. Ne znam što da ti kažem, to je jedno. A šta ćeš, tako je, to je drugo. I tako, slični ti neki odgovori, presmiješno, ali istina. Kada ljudi ne znaju što da vam kažu, onda tako odreagiraju. I sad rekavši sve ovo, što sam rekla, vraćam se na onu reportažu koju je osječki gradonačelnik šerao o povratnicima i uistinu ima dosta ljudi koji su se vratili. I ne znam, hvalio se time kako je puno djece rođeno i tako, ali ja ne znam je li on svjestan šta se događa u pozadini njegovog grada, da tu ima jako puno korupcije. Izgleda mi kao mlad, razuman, normalan čovjek. Nadam se i ne izgleda mi kao neko ko radi nešto na svoju ruku, ali i nadam se da ne radi. Ali ako to ne radi, da li žmiri na takve stvari ili nije svjestan da se to događa? Ja bih voljela da bude svjestan, da to pokuša popraviti ukoliko može, jer ima nešto vrlo zabrinjavajuće u tom društvu. Eto, s ovim bi završila. Nadam se da vas nisam previše ubedirala, ali to su bile neke moje onako misli koje su mi bile na umu zadnjih tjedan dana, jer kažem, svašta se događalo i rastužuju me takve stvari i zato imam potrebu o njima pričati. Pričamo muž i ja non stop o tome. Ali voljela bi da i drugi ljudi pričaju o tome, a ne da zabijaju glavu u pijesak. Jer jako puno ružnih stvari se događa koje se ne bi trebale događati. Hrvatska je prekrasna zemlja i ima toliko potencijala i već sam to prethodno spomenula. Ali žao mi je što su stvari tamo takve, žao mi je radi ljudi koji tamo žive, žao mi je radi mene koja tu živim. I kakva god Kanada bila, ja još uvijek smatram da se ovdje može živjeti i da ukoliko potražite pomoć, da vas ljudi neće samo tako otepsti, da se neće praviti pametni i pametovat vam. Tako da ostajem ovdje gdje jesam zbog svih ovih razloga koje sam rekla. Nadam se negdje u budućnosti da će se stvari promijeniti. Eto, komentirajte, ja vas pozdravljam i uživajte u narednom tjednu. Pozdrav!